Draga i poštovana braćo i sestre, u utorak smo započeli naše korizmene kateheze. Večeras Mio govorio je o samom početku našeg vjerničkog života, tumačeći sakrament Božje pripadnosti ili sakrament Božjeg posinaštva, što obično nazivamo krštenje. Danas razmišljamo o drugom od 7 svetih sakramenata, a to je sveta ispovijed, pokora, ono na što smo pozvani kako bi se izmirili s Bogom, s crkvom, s bližnjima i sami sa sobom. Ovaj sakramenat o kojem danas razmišljamo ima nekoliko imena. Sakrament pokore, jer posvećuje osobni i zajednički put obraćenja, kajanja, zadovoljštine. Zove se i sakrament pomirenja, jer daruje grešniku ljubav Boga koji pomiruje, Boga pomiritelja. Zove se i sakrament ispovjedi, jer je priznanje ili ispovjed grijeha pred svećenikom bitni element ovog sakramenta. Zove se još i sakrament obraćenja, jer sakramentalno ostvaruje Isusov poziv na obraćenje. Draga braćo i sestre, ponekad se znade čuti, pa čemu ispovjed, čemu se ispovjedati, čemu poći u ispovjedaonicu ili na susret sa onim koga Isus ovlastio, to su svećenici, da bi dobili oproštenje grijeha. Nije li dovoljno sam zastati, nije li dovoljno da sami Gospodinu kažemo svoje slabosti i grijehe? Zašto baš moramo ići nekamo? Ne mogu li imati neki direktni kontakt i susret s Bogom glede priznanja i oproštenja svojih grijeha? Često puta možemo doći, braćo i sestre, evo u takve poteškoće, u takve zablude, možda zavedeni i grijehom i đavlom, možda zavedeni nekim lošim primjerima, a možda jednostavno zavedeni i nekim lošim iskustvom kojeg smo doživjeli negdje na ispovjedi ili vlastitim sramom ili strahom gdje si možda ne možemo pomoći. Večerašnje razmišljenje o sakramentu pomirenja, ispovjedi, neka nam svima, braćo i sestre, bude na pomoć kako bi taj sakrament svete ispovjedi doživjeli kao radost, kao povratak, kao Božju milosrdnu ruku koja se pruža prema nama. I doista to jest tako. Evo jednog običnog primjera koji nam može pomoći. Idemo nekim putem, put nam je nepoznat, možda je noć, nema javne rasvjete, a tako su ljudi živjeli stoljećima i u našim krajevima, a žive i danas u mnogim krajevima svijeta. Iznenada se negdje spotakneš, posklizneš, padneš u neku jamu koja je puna vode, blata, sav se uprljaš. I tog trena si svjestan, pao sam, namočio sam se, uprljao sam se i što ćemo prvo tada, pazeći na svoje isključivo tijelo koje se sad tu ozlijedilo, uprljalo, što ćemo prvo pomisliti? Prvo ćemo pomisliti, moram ustati. I kako mogu, ustajem. Daj Bože da nisam povrijedio ili uganuo nogu ili nešto od zglobova pa da ne mogu ustati. Ali kad padem u takvu kaljužu, prvo gledam da ustanem. Drugo, se malo posramim i gledam jel me ko vidio, jel mi se ko smije, jel mi se ko ruga. Ustanem, vidim nije mi se niko narugao, nije me niko vidio, možda sam malo i sretan zbog toga. Treće, što je potrebno učiniti, ako je ikako moguće, očistiti se, oprati, presvući, ako imamo što, i krenuti dalje. Kako to da onda čovjek kada dušom padne u neku kaljužu grijeha ili blata, često puta voli u tome ostati? A još je čudnije kako to da volimo grijeh i pad u kaljužu grijeha opravdati, pa reći za grijeh, pa nije to grijeh, pa nije to strašno. I onda tako uprljane, mokre, blatne, sramežljive duše idemo i nije nas ničega strah ni sram.
Braćo i sestre, sakrament pomirenja, sakrament ispovjedi. Ono što je važno za čišćenje našeg tijela, kao voda, ustati, krenuti naprijed, to je sakrament ispovjedi za našu dušu. Bog koji nas je stvorio i oblikovao, ne samo kao tijelo i ne samo kao dušu, nego dušu i tijelo, Bog koji nas je oblikovao na svoju sliku i priliku sebi sličnima, zna da možemo pasti, zna da možemo posrnuti. I on zna da i tjelesno i fizički možemo pasti, kao što smo sada razmišljali, spotaknuti se, uprljati se. I daje nam mogućnost da se popravimo, podignemo, očistimo i krenemo dalje. S druge strane, zna Bog koji nas je stvorio da i dušom svojom možemo pasti. Zna da možemo pogriješiti. Zna da možemo prihvatiti možda prevareni ili sami po sebi slabi kao ljudi, kao grešnici, neki krivi put i poći tim putem. Pa zato nam je i dao mogućnost da se očistimo. Zato nam je dao mogućnost svete ispovjedi. Zato nam je dao taj čudesni dar kojim nam pomaže. I dok s jedne strane ovdje, dok fizički padnemo, možda nemamo nikoga, sami smo, uprljali smo se, u blatu smo i tako dalje, a ovdje kad padnemo negdje u grijeh, on zna da se sami ne možemo izdići, da se sami ne možemo promijeniti, da se sami ne možemo očistiti, da sami ne možemo smoći snagu za ići dalje. I zato nam pruža svoju milosrdnu ruku u sakramentu pomirenja ispovjedi. Dok ovdje sam čistiš sa sebe blato, dok se sam sušiš, uređuješ, ovdje Bog suši tvoju namočenu, čisti uprljanu dušu, daje ti novo odijelo čistoće, ljubavi i pomirenja. Draga braćo i sestre, zato je sveta ispovjed važna, jer ona nije djelo i nešto što je izmislio neki papa, svećenik, neki biskup, ne, nego sam Isus, pravi Bog i čovjek, naš spasitelj i otkupitelj, koji daje poslanje apostolima, idite, krstite sve narode, kojima otpustite grijehe, otpušteni su im, kojima zadržite, zadržani su im. On sam daje taj sakramenat. On sam daje tu milost i taj neprocjenjivi dar u kojem se čovjek pomiruje s Bogom. I zato, braćo i sestre, doživimo uvijek taj sakramenat ispovjedi, doista, kao što smo već i danas spomenuli, kao Isusovu pruženu ruku. Dakle, nisam rekao kao našu pruženu ruku njemu, nego prvo kao njegovu pruženu ruku k nama. Uhvatimo se za tu Isusovu ruku. Dopustimo da nas čvrsto stisne i podigne van, očisti, postavi na novi put, da nam dade novo svjetlo, novi smisao, novu radost, novo usmjerenje, da tako očišćeni, oslobođeni, njegovim duhom ojačani, idemo naprijed. Ima jedna prekrasna slika umjetnička koja je osmišljena na temelju Svetoga pisma, a vidi se kako Bog pruža svoju ruku, hvata ljudsku ruku i svojim palcem dodiruje žilu kucavicu, kao da želi dati dar, znak i jakost života. Evo, sveta ispovjed je to s jedne strane. Bog koji te prima za ruku. Bog koji dodiruje mjesto kojim teče krv. Bog koji daje tu obnovljenu snagu i radost za svakodnevni hod. Često puta, braćo i sestre, znade se čuti sram me je. Odakle taj sram? Zasigurno je taj sram posljedica grijeha. Zasigurno je taj sram, s druge strane, možda i upravo to što sam počinio i osjećam, pa Božje sam stvorenje, na sliku i priliku sam Božju stvoren, pa kako se meni mogao taj grijeh dogoditi? No, braćo i sestre, taj sram
maknimo od sebe. Bog zna da smo slabi i grešni. I mi jedni za druge znamo da smo slabi i grešni. Kudikamo bi veći grijeh bio kad bi se pretvarali i govorili nemam grijeha, ne griješim, savršen sam. Pa nekad se i zna dogoditi na Svetoj ispovjedi kad netko dođe samo iz nekog običaja ili tradicije pa počne hvaliti sebe, sve pozitivno govori, a što imate za ispovjediti? Pa ništa, nemam nikakvog grijeha. Bravo, pa vi ste slični samome Bogu, bezgrešni. A to nisam ni ja, ni nitko od nas, braćo i sestre. Kad istinski čeprkamo po sebi, kad istinski s Božjim duhom prosvjetljeni tražimo u svojoj nutrini kroz ispit savjesti, ma naći ćemo ne svakoga dana, nego svakog sata nekakvu grešnu misao, pomisao, djelo, lijenost i tako dalje. Jer grijeh je nešto što nije samo prema Bogu, nego je i mislima i riječima i djelima. Grijeh je nešto i prema Bogu i prema bližnjemu i prema tebi samome. Grijeh je i odnosu prema Božjem stvorenju, kada nismo odgovorni prema prirodi na nebu, u svemiru, na zemlji, pod zemljom, u morima, kad se neodgovorno ponašamo. I to može biti slabost i grijeh. I toliko puta možemo pogriješiti. Dakle, ne trebam se sramiti svojih prestupaka, svojih grijeha, svojih slabosti. Tvoj pad i tvoj grijeh nije ništa nešto posebno novo od onoga što su tolike možda generacije i prije pogriješile. Zato ne treba se sramiti. Veći sram bi trebao biti kada se zbog toga odričem sakramenta pomirenja ispovjedi. Kada možda iz tog srama ne želim poći na ispovjed. To je možda onda i dokaz slabe vjere. Sramim se pa ne idem. Možda je bolje prevesti to ne vjerujem pa ne idem. Ili osjećam da me baš taj grijeh previše i ne smeta. Draga braćo i sestre, drugo što može biti nekakva opasnost kroz svete ispovjedi jest strah. Bojim se. Zašto se bojim? Već na prvim stranicama Svetoga pisma nalazimo riječi poboja se pa se sakrih. A čovjek se pobojao i sakrio kad je pogriješio, kad je izgubio milost posvetnu. I istina je, grijeh predstavlja strah, grijeh predstavlja neizvjesnost. Grijeh je nešto što odvaja od Boga, od bližnjega, od tebe samoga. I kako te onda ne bi bilo strah, kad je strah nešto što te odvaja od izvora života? Kako te ne bi bilo strah, kad je grijeh nešto što te je maknulo od zajedništva s onim koji te stvorio? Stvoritelj i stvorenje, to mora biti u povezanosti. A grijeh je taj koji ruši tu povezanost između Boga i čovjeka, između stvoritelja i stvorenja. I naravno, nastaje strah. Kad si u povezanosti s Bogom, na sigurnom, u miru savjesti, u redu je, osjećaš se mirno, spokojno, reći ćemo, imaš mirnu, čistu savjest. Ali kad se uplete grijeh, kad čovjek po svojoj slabosti padne i pogriješi, uvlači se strah, jer se raskinula povezanost s Bogom, s onim koji donosi mir. I tu nam je potreban dar vjere i svjetlo Duha Svetoga, da bismo bez straha pošli na ispovjed. Mnogi su ljudi znali reći mjesecima, godinama se odlučujem i želim poći na ispovjed. Pa ponekad i odem u crkvu, dođem do ispovjedaonice i omete me strah, ne uđem. Đavao na dijelu. Vratim se doma i gotovo da bi plakao što je to bilo. S treće pak strane može se, braćo i sestre, nekada dogoditi
da je osoba imala možda neko loše iskustvo u svetoj ispovjedi, da možda i svećenik bio strog ili nije bio pažljiv ili nije imao vremena za saslušati, pa možda je bilo to u nekom bolnom trenutku koji je toj osobi bio itekako važan i onda se dogodila nekakva strah, nekakva poteškoća, neka barijera gdje više se nema snage poći na taj susret s Gospodinom. Moramo, draga braćo i sestre, uvijek razlikovati božanski i ljudski element svetog sakramenta ispovjedi. Bog je tu na djelu, a onaj koji je tu u Božje ime kao svećenik i ti kao pokornik, isto smo ljudi i slabi i grešni. I te slabosti možda ili taj nekakvi nesporazum ili to neko neugodno iskustvo, evo prikazati Bogu iz ljubavi i vidjeti ono što je daleko veće i važnije, a to je sam sakrament, sam događaj koji se posredstvom svećenika događa između Božjeg i tvog srca. Draga braćo i sestre, za samu svetu ispovjed učili smo još na vjeronauku i važno je danas naglasiti, važan je ispit savjesti. Važna je priprema. Zna se nekad dogoditi, i meni se dogodilo, i vama se zna dogoditi. I čak se to u ispovjedaonici nekad kaže, nisam se pripravio dobro, nisam se pripravila ili nisam možda mislio ili mislila poći na ispovjed, pa vidim da je prilika, pa evo sad sam tu uletjela, pomozite ili na neki način, evo čovjek to kaže, može se dogoditi to, ali ne smije to biti redovito. Dobro je za svetu ispovjed se pripremiti. Toliko ima različitih mogućnosti, evo i po našim katekizmima, po našim molitvenicima, pa i na različite načine po katoličkim portalima, našem internetu, toliko različitih lijepih misli, razmišljanja koje nam mogu pomoći pripraviti se za svetu ispovjed. A to je nešto najvažnije. To je ono o čemu smo prošle nedjelje razmišljali, otići u pustinju, maknuti se od vreve ovozemaljskog života, od svih briga i prepustiti Bogu, njegovom duhu, da on šapuće, da on govori tvome srcu. I naći ćeš, uvijek ćeš naći nešto što bi bilo potrebno pomesti, očistiti. Zamislite, osobito vi koji ste redovito u čišćenju, najviše su to naše mame, bake, djevojke, a pohvalno je da i muževi to čine, kad usisaš, očistiš, obrišeš prašinu, pa evo te za 5 minuta već je nekako opet prašina gore. Evo možemo tu prašinu usporediti sa tim lakim grijehom, koji se hoćeš nećeš uvijek negdje pojavi, uvijek se negdje nakupi. I kad bi sad samo to pustio, evo za čas nereda, evo za čas zla, evo za čas bolesti, evo za čas svega onoga što ne želimo. Potrebno je neprestano biti duhom prisutan, duhom budan i paziti na svoje osjećaje, misli, riječi i djela. I konačno, draga braćo i sestre, mogli bismo o tome dugo govoriti, razmišljati po lijepim primjerima. Mislio sam čak danas s vama proći i malo opširniji ispit savjesti, a možda ću to ipak svakako ću ostaviti jer nam je vrijeme otišlo za drugu prigodu, ali negdje ususret uskrsnim ispovjedima, pa da možda zajedno ovako u crkvi prođemo ispit savjesti, pa da zajedno možda i vidimo što je to krivo i grešno, a za što uopće nismo mislili, razmišljali, jer nije samo ubiti, ukrasti, lagati i tako dalje. Ima puno toga čega nismo svjesni, a što možda griješimo i što nas onda ruši i sputava, a možda i sami ne znamo da su to uzroci naše nesreće, našeg nemira, našeg nezadovoljstva. I svakako važno je ono što je jednom Papa Pio XII rekao, da je najveći grijeh današnjice to što se misli da grijeha nema. A grijeha ima. Ima ga u nama, ima ga oko nas. Ali ako ima grijeha, braćo i sestre, ima još više božanskog milosrđa. Ima još više božanske dobrote i ljubavi.
Ako ima zla, ima još više i dobra. Potražimo to dobro, ugradimo ga u sebe i tako počevši od sebe, mijenjajući sebe, mijenjamo polako i druge oko sebe na dobro, za sreću, za mir i za radost. Hvala ti, Isuse, što si nam dao sakrament pomirenja, kao što ta riječ govori, pomirenje, po miru dolaziš k nama i donosiš sebe, mir. Ti si taj mir, ti si to dragocjeno blago, daj da to blago čuvamo u svom srcu, sada i zauvijek. Amen.